Borba za svaki glas za Prešićana na izborima počela je ranom zorom. Stranke HSP dr. Ante Starčević, SDP i Hrvatski rast predstavljale su svoje programe. Uz kavu su svoje ideje s građanima podijelili predstavnici SDP-a. Davor Bernardić siguran je u dobre rezultate izbora. Očekujemo da nakon 4.12. ćemo se uhvatiti u koštac sa svim onim problemima koji muče ovu zemlju i da pokušamo ovoj zemlji osigurati bolju i perspektivniju budućnost. To je naša misija i zadaća. Predstavnici HSP-a dr. Ante Starčević naglasili su važnost tradicionalnih vrijednosti narodnim nošnjama i pjesmama. Želimo nova lica, stare vrijednosti, želimo mlade, obrazovane ljude koji čija je budućnost u pitanju i koji žele za suka rukave raditi sami za svoju budućnost, ali im se ne da prostora. Svoj program predstavili su i članovi Hrasta. Građanima su učili da su promjene moguće. Postoje mladi ljudi koji vjeruju u bolje sutra, može biti bolje sutra, promjene su moguće i da bi zlo napredovalo, dobri ljudi trebaju samo ne činiti ništa. Samo dva tjedna građane dijeli od izbora, a kakav će biti ishod vidjet ćemo 4. prosinca. Ne damo vam ju. Dobro. Ljepša je naša. Dobro, evo, baš je. Sudeći prema viđenom, čini se da možemo očekivati i solidarnost među kandidatima.